Poštovani gledatelji, dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Lokalno. Emisija je to u kojoj se bavimo lokalnim temama, a vjerujem da ste upoznati s pričom da je najuzornija seoska žena za prošlu godinu postala još jednom uzorna seoska žena upravo zbog nemogućnosti održavanja izbora, pa sam sigurna da ćete se veseliti što će ona ponovno biti s nama u studiju Plave televizije. Ostanite do kraja. I prije nego još jednom počnemo druženje s našom Svetlanom Bastalić, pogledajmo i kako nas vrijeme čeka, a pogledat ćemo i ostale servisne informacije. Već smo vas informirali, dragi gledatelji, o tome da je najuzornija seoska žena za 2019. godinu ponovno proglašena i za 2020. godinu, a moramo reći da smo zapravo jako ponosni da je ovo korona vrijeme donijelo i nešto interesantno za našu županiju, a to je da je to upravo gospođa iz naše županije, iz maloga mjesta Dinjevca u općini Pitomača, pa ćemo ponovno imati dragu gošću Svetlanu Bastalić. Dobar dan, dobro mi došlo. Dobar dan, pozdrav tebi ovdje u studiju, u režiji, pozdrav vašim gledateljima i naravno hvala na pozivu. I ja tebi zapravo ponovno moram čestitati što si najuzornija seoska žena, budući da se evo lenta prenijela ponovno s tebe na tebe, jel da, za 2020. Da, sad sam više nova, stara. Ovo je prvi put u povijesti, u ovih 20 godina kako se bira najuzornija seoska žena, da se ovako nešto ponovi, ali moramo reći ne ponovilo se, ako budu razlozi isti kao što je ovaj, a to je dakle korona vrijeme. Kako se ti sad osjećaš? Pa mogu reći onak, prvo sam bila i žalosna da se bude to sve odgodilo, jer najviše žalosna radi svih ovih predivnih 21 kandidatkinja koje su trebale se predstaviti ove godine na izboru, a s druge strane opet ponosno i da mi je velika čast da mogu još godinu dana nositi ovu predivnu lentu i predstavljati sve seoske žene. Evo, mi smo zapravo dosta pričali o tebi. Oni naši stalni gledatelji koji su gledali tu emisiju koju smo te ugostili i predstavili su, znaju neke stvari o Svetlani Bastalić. Međutim, za one koji ne znaju, evo, ti si majka koliko djece, što sve radiš, što sve imaš u domaćinstvu, koje su to kvalitete koje su tebe za 2019. učinile najuzornijom hrvatskom seoskom ženom? Da, uvijek volim reći da dolazi iz jednog malenog sela Dinjevca, iz općine Pitomača, iz općine koju uvijek volim tepati, općine kruha, vina i pjesme iz naravno zove naše predivne županije. Da, ponosna sam majka petero djece, 4 kćeri, jednog sina, sretno udana, zajedno sa suprugom, znači zajedno bavimo, vodimo
obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo koje obrađuje 35 hektara zemlje, znači uzgajamo žitarice, kukuruzu, krmno bilje za našu stoku. Imamo 30 grla u staji, od toga 10 krava, ostalo su telad, junad i bikovi, svinje, ovce, znači one sitne od kokica, patkica, guskica, svega pomalo. S tim da sam i aktivna, znači u društvenom životu, predsjednica sam, to već vjerojatno i svi znaju, udruge Žena Dinjevac, udruga koja se bavi očuvanjem kulturne baštine, njegujemo znači amaterski folklor. Aktivna sam u javnim ustanovama, od upravnih vijeća, vrtića, škole, Centra za kulturu Drago Britvić. I onako, svud me ima pomalo. Razmišljam samo o tome, petero djece, ono što sam te pitala već 100 puta, kako to sve stigneš, naravno stvari u dobroj organizaciji, to je onaj odgovor koji uvijek uslijedi, ali me zanima, koliko si sve ti godina udala da tako možeš lijepo izgledati i imati petero djece? Pa ja sam ti se udala jako mlada, nakon završene srednje škole. Odmah sam se udala, odmah sam postala majka, tada već do svoje 30. godine imala sam njih svi 5. Bilo je teško kad su bili mali, ali evo danas kad su od 10 godina do 19 godina starosti, mislim da mi je puno lakše i da su mi, i mogu reći, jedna velika pomoć, pogotovo oko uređenja kuća. Evo, zapravo nije tajna da je tvoja najstarija kćer tebe predložila i kandidirala uopće za da budeš najuzornija seoska žena, upravo zato što svaka mama zaslužuje da ju njezina djeca vole, ali meni se čini da 24 sata dana tebi doista nije dovoljno. Pa nije mi dovoljno i puno put mi hvali stvarno sna. Ali evo, ono, kad nešto voliš i kad radiš, i puno put me ljudi pitaju, pa kako se sve stigneš? Pa kad volim. Možda nekad oni poslovi prašeno ostane u kući da bi bila aktivna na drugim strani, ali kad to voliš, onda to sve stigne. Koliko se tebi život promijenio u odnosu na prije, evo u ovih godinu dana kako si bila najuzornija seoska žena, i evo, mnogi su saznali puno o tvom životu, kakav je to uopće osjećaj gdje dijeliš svoju intimu s drugima, jesi li prije tog bila navikla na to? Pa jesam navikla, pogotovo od kad sam predsjednica udruge Žena Dinjevac, dosta sam bila znači u javnosti i predstavljala svoju udrugu i sa udrugom nastupala i na međunarodnim smotrama folklora i diljem Lijepe naše, tako da sam bila već i navikla na i pozornicu i na medije i na sve. Naravno da mi se s ovom titulom dosta život promijenio, kad ono kad neko te sretne pa od nekud si poznata. A opet, mislim da je to opet sreća i ponos da i za seoske žene, mislim da mogu reći da nismo samo ono mi koncentrirane kuž samo na selo, na štalu i to, nego da treba se vidjeti nas i čuti naš glas. Mnogi ljudi kad iz grada zapravo slušaju o uzornim ženama, ne samo tebi, nego i svim ovim prethodnicama tvojim, onda im se život na selu zapravo čini idiličan. Čini se puno svježega zraka, povezano s prirodom i slično, ali je to zapravo jako naporno. Kako bi ti usporedila zapravo selo i grad? Pa gledaj, svaki posao je težak na svoj način, sve ima svoje obaveze, sve. Mislim, lijepo je živjeti na selu. To je ono neusporedivo s gradom. Kad se ti ujutro probudiš i kad čuješ one cvrkot ptica, kad inače ne čuješ u gradu, mislim, miris polja, miris cvijeća i svega. A s druge strane, naporno. Mislim, moj dan se drugačiji je od godišnjeg doba do godišnjeg doba. Naravno da uzimemo najviše vremena, da se onda baviš više i s obitelji i sa kućom. A od proljeća do jeseni moj dan traje skoro 24 sata. Znači, puno je obaveza po polju gdje moraš od sadnje, kukuruza, pšenice, pa tu pomažeš suprugu ovo pripeljati, onaj i tak. Ljeto nosi ono svoje, imaš puno posla i na povratelju, tako da ima jako puno posla na selu. Mogu reći da su ono žene sa sela, mogu reći, drže 3 kuta kuće, jer moraju biti i na polju i u štalama i u biti same domaćice. Dobro, idemo malo onda spomenuti i tvog muža. Ako ti držiš 3 čoška u kući,
on je taj koji je... Drži četvrtoga, ali u svakom slučaju i njemu se evo puno toga promijenilo. Možda nije ni bio svjestan kakvu ženu ima pored sebe sve ove godine. Ne bi li on svjestan i bil je jako sretan i zadovoljan kad sam ja ovu titulu rekao da zavrijedila si ju. Da, stvarno sam sretna na njega, da mi je on jako velika podrška u ovom svemu i da nije njega ne bi bilo ni mene. Ali opet on najviše radi po polju. Ja sam ona samo ta koja uskače i drži više brigu oko štale i oko kuće. Dobro, onda ću te pitati kako zapravo imati ovako jedan uspješan brak. Znamo da se danas svaki treći bračni par razvodi, da odgajamo djecu na način nemoj trpiti, nemoj da tebi ne bude dobro, nema nekakvih dogovora, nema nekakvih popuštanja. Evo, vi ste tu već dugi niz godina zajedno i evo, mlada si se udala, odlučila si se na taj korak i čini se da to sve zapravo jako dobro funkcionira. Pa da, mogu reći da imamo 20 godina braka iza mene i u tih 20 godina mislim da se slažem s tim da ne treba trpiti i ja svoju djecu odgajam na taj način da ne treba trpiti, da te neko zlostavlja i to. Ali ja imam stvarno predivni brak. Brak gdje stvarno treba biti komunikacije. Nema laži. Znači ono, kako je, idemo istinu, rečemo jedan drugomu, nema svađe. Mislim, mogu reći da imam stvarno jedan savršeni brak. Odlično. Evo, baš mi je to drago zapravo da jedna najuzornija seoska žena govori o tome kako život može biti jednostavan. Može. Samo ako se sami to složimo i zapravo ne bi trebalo puno komplicirati kao što evo, mnogi znaju zakomplicirati. E sad se idemo vratiti na taj izbor za najuzorniju hrvatsku seosku ženu 2019. godine. Naravno, potajno si se nadala da ćeš biti ta, da ćeš biti broj jedan, ali nakon što si izabrana, puno je bilo obaveza koje si trebala odraditi upravo zbog te titule. Pa što si nam ti to radila godinu dana? Pa je, bilo je puno odmah obaveza u startu, znači od samih intervjua na raznim ovim televizijskim kućama, radio postajama, s tim da mogu evo, s ponosom reći i zahvaliti se Ministarstvu poljoprivrede koji su prvi prepoznali važnost seoske žene i u prosincu prošle godine, znači me ugostili na njihovoj konferenciji, znači Dani poljoprivrede, ribarstva i šumarstva u Svetom Martinu na Muri. Bila sam njihov gost dva dana i istina da sam imala čast biti jedan od govornika. To je jedna velika čast za mene kao seosku ženu da i to po prvi puta da smo mogli stati na toj konferenciji i pred premijera vlade gdje je bio znači gospodin Andrej Plenković, gdje smo mogli mu obrazložiti stanje seoske žene, koliko još uvijek teško živjeti na selu. Ono, to je stvarno jedna velika pohvala za ministarstvo. U siječnju mjesecu na poziv i na sponzorstvo gospođe Ruže Tomašić bili smo pozvani u Brisel, gdje sam ja zajedno sa izaslanstvom Virovitičko-podravske županije, sa svojim prijateljama i naravno i obitelji, posjetila Brisel 3 dana i gdje smo imali priliku sudjelovati na raznim konferencijama i sjednicama u Briselu, s tim da smo i posjetili zajednički ured 5 slavonskih županija, Slavonije, Baranje i Srijema, gdje smo održali jedan radni sastanak sa Tonijem Žufićem. Također razmijenili smo isto i iskustva. Tamo smo se sastali u uredu gospođe Ruže Tomašić sa delegacijom Britanske i Španjolske, gdje smo isto razmijenili iskustva i poslušali kako su oni nekad tu poljoprivredu imali, kako imaju sada. Naravno, mi smo svoje iznijeli. Opet je išla tu dalje, gdje sam bila pozivana na razna događanja i nažalost u 3. mjeseca je došla ova korona. Tako da, ono, malo je tu stanka, ali da nije bilo ove stanke, mislim da bi imala do dan danas uvijek aktivno predstavljanje seoske žene. One koji su zapravo iz Dinjevca najviše ponosni na tebe su svakako članovi kulturno-umjetničkog društva i oni su zapravo ljudi i uglavnom žene. Žene, imamo i muške članove. Da, koje te prate zapravo na mnogim tim manifestacijama. Evo, kako se njima život promijenio i kako oni gledaju na ovaj tvoj uspjeh?
Oni su me pratili i u sam Ozalj prošle godine, u listopadu mjesecu, i bili su ponosni na mene stvarno. I dan danas oni mene prate u stopu. Mada toliko ne sada kad je velim korona, ali što se tiče opet od uređenja naselja do svega, oni su uvijek tu uz mene. Što zapravo u toj udruzi ima, kakva to voda teče Dinjevcom, da vas ima jako puno mladih? Znamo da je generalni problem zapravo mnogih udruga diljem Hrvatske to da uglavnom evo ljudi u malo starijim godinama tamo djeluju, a mladi nemaju više nikakvih ambicija plesati folklor, raditi ručne radove, zapravo obnašati te nekakve narodne običaje. Pa ja mislim, ja imam svojih 5 klinaca, ono, svi od malena sam ih usadila tu ljubav prema folkloru, prema svemu. Dosta je nas članica koje su imale djecu malu i sve na taj način su usađivale i uspjele smo im usaditi. I s tim da su one povukle i svoje prijatelje. Znači, u udrugu, zavoljele su tu kulturnu baštinu, zavoljele su stare izvorne pjesme i plesove i evo, da hvala Bogu, ono da dan danas još to njeguju. Uspjeli smo im osaditi i ljubav prema našemu naselju. Zato i s ponosom mogu reći da nosimo 6 godina za redom priznanje od općine Pitomača kao najuređenije naselje u općini. I evo, imali smo na ulazu u Dinjevac jedno smetlište kojega smo stvarno najviše mladi svojim ručicama uredili ga jedan predivni park i trenutno izgrađuju jednu drvenu kućicu, ljuljačke, sve oni sami sa, znači, prirodnim materijalima, sami doniraju iz svojih kuća i stvaraju jedan predivni parkić kojeg, evo, stvarno su ga s ponosom i nazvali Park ljubavi. Pa dobro, evo, zahvaljujući tebi, čak i naša kamera je puno puta bila u Dinjevcu, pa su mnogi naši gledatelji upoznati s ovim mjestom o kojemu ti uvijek s ponosom pričaš i ističeš da si, evo, iz tako maloga mjesta. Što misliš, što bi generalno trebalo promijeniti na selu? Što ne štima, a što generalno štima? Pa, ne znam, trebalo stvarno dati odgovor. Mislim da bi trebalo promijeniti i više ljude angažirati na jedno druženje. U zadnje vrijeme se ljudi povlače na svaki u svoju kuću. Trebali bi se više družiti kako su se nekad ljudi družili i mi imamo, znači, manifestacije od Dinjevačke susreta pjesme i plesa, obnovile smo i, znači, stare običaje popočijanja perija. I to naše, pogotovo stariji mještani, podržavaju i uvijek s ponosom dolaze i podržavaju to, ali trebalo bi više biti takve manifestacije i više ljude dići da se više druže. Naravno, ovo govorimo o vremenu kad ne bude korona vrijeme. Kad ne bude korone danas, da, trenutno ne. Da ne bi bilo da je uzorna seoska žena poticala druženje ovih dana, što ovi nam dana naravno ne. Nije biti. Naravno, svi se trebamo pridržavati svega, pogotovo savjeta od stožera, maske nositi i čuvati svoje prvenstvo, svoje obitelji. Dobro, kad si imala prilike razmjenjivati svoje iskustva u Briselu s nekim drugim državama, biraju li i ostale države svoje uzorne seoske žene i drže li zapravo do ovakvih običaja? Pa trenutno one to nemaju. Ja mogu samo reći isto i zahvaliti se gospodinu Josipu Kraljičkoviću. On je pročelnik Zagrebačke županije za poljoprivredu i ruralni razvoj, koji je prije 21 godinu pokrenuo taj projekt zajedno sa Zagrebačkom županijom. Osnovali su ovu udrugu Uzorne hrvatske seoske žene i taj projekt je jednostavno dobro prihvaćen u javnosti. Znači, cijela Hrvatska ga je prihvatila, sve županije su se angažirale i od početka je to bilo manji broj kandidatkinja, ali s godine u godinu taj broj je sve veći. Znači, svaka županija uvijek svake godine svu jednu kandidatkinju daje. Tako da, ono, evo, hvala njemu da je on to pokrenuo i da se čuje naš glas. I naravno našoj predsjednici Katici Pejak Jerileković, koja najviše žrtvuje sebe. Pogotovo kad dolazi vam izbor, približava se, kad vam se svaka ta kandidatkinja ovoga prijavi, ona nju svako joj obiđe, pogleda, provede jedan dan kod nje, znači daje ocjene, ali treba vremena i volje da bi to uspjela. Treba ti nekad doći od Pelješca do Vukovara. Dobro, kad pričamo o gospođi Katici, dakle Katici Jerileković, ona je i k tebi došla
i provela jedan dan s tobom, ili tako, prije nego si ti postala, da čujem kako je izgledao taj jedan dan. Znači, kad sam ja prijavnicu ispunila i kad sam prošla, znači, za kandidatkinju, ona je najavila da će doći sa prošlogodišnjom pobjednicom, Melitom Vrbanek, i sa još dvije žene kao u komisiju i da vide. Naravno da me je bilo strah, ono, kako će se uopće uspjeti pred njima ponašati, koje ocjene budem dobila. Mislim, stvarno smo odmah kliknuli da je to, one stvarno nisu ni strašne, nego su predivne žene, provele su dan kod mene, složila sam im, znači, predjelo, ručak, tu sam dobila dobre bodove i naravno onako opuštena atmosfera, sve super. Dakle, zapravo njezina je zadaća obilaziti sve one kandidatkinje koje su se prijavile. Kako stojimo s ovom godinom? Znači, sad je ponovno ova Lenta zapravo ostala je kod tebe, tako to možemo reći. Je, ali kandidatkinje smo imali iz naše županije. Imali smo, znači, 21 kandidatkinju. Da, i Virovitička županija imala dvije kandidatkinje, gospođu Ivanu Slivar iz Sopja i Snježanu Šimanović iz Čačinaca, dvije predivne, vrijedne, marljive žene, ali evo, imale budu priliku na godinu opet doći na taj izbor. Da, ja sam ove godine, nisam uspjela sve kandidatkinje obići sa karticom, ali njih desetak jesam. Pa to je zapravo dosta naporno. Što se sve onda može vidjeti kod tih žena i evo po čemu se najviše razlikuju? Imaš li ti sad već onako nekakvu predodžbu o tome koja bi mogla biti tvoja dostojna zamjenica? Pa nemam. Trenutno nisam ih sve upoznala. Kad ih upoznamo sve, onda možemo dati ocjenu svima. Ove su koje sam ja upoznala, mogu reći za sve da su predivne, marljive, vrijedne žene. Sve imaju predivne OPG-ove, imate od samog duhana, evo gospođa Ivana sadi duhan, gospođa Snježana se bavi izradom kremica i nagrađivana je stvarno s predivnim sirevima. Ne znam, bili smo na Pelješcu, gospođa ima, znači, uzgoj magaraca, radi sireve od 4 vrste mlijeka, magareće mlijeko, kozije, ovčje i kravlje. Znači da ono ima stvarno svega, s tim da još imaju i seoski turizam. Gospođa koja je kod Zadra, znači ona je ribolovac, ne, to je ono za ženu pojam. Mislim, svaka ima svoje kvalitete. Na ovaj prvi dojam ne možete ocijeniti i reći koja bi bila dostojna zamjenica. Svaka je za sada, mogu reći, pobjednica. Dobro, zapravo možemo reći onda, evo, s tvoje perspektive, počivali na čvrstim temeljima hrvatsko selo. Znamo, mislim, rekli smo sad da žena drži tri čoška. A mogu reći da počiva. Na ove sve predivne žene, sve one drže tri kuta kuće. Sve su one i vrijedne na svojim imanjima i sve su ponosne majke i domaćice. Dobro, kako je zapravo, evo, spomenula si gospodina Kraljičkovića koji je prije 21 godinu došao na tu ideju da se uopće održi ovakav jedan izbor. Ono što on često zna naglasiti, mnogi su mislili da je to nekakav izbor za mis. Ovo je nešto puno jače i puno drugačije. Dakle, evo, kako to? Ne, nije izbor za mis. Izbor za mis je izbor ljepote. Ovdje se ne bira ljepota, nego se bira jednostavno jedna marljiva seoska žena. Kako sam ja bila u razgovoru sa gospodinom Kraljičkovićom, on je rekao, ne biramo ni patnicu, znači da mora biti samo da je pati, nego se bira žena koja je, ima svoj OPG, koja je nosilac OPG-a, koja ima djecu, obitelj, a mora biti naravno aktivna i u društvenom životu. Znači da potiče i druge mještane i druge seoske žene na to nekakvo druženje i ono, promociju seoske žene. Što on kaže, evo, nažalost nemamo njega u studiju pa ću morati pitati tebe ovakva pitanja, za uzorne žene, koliko su se promijenile u ovih 20 godina? Razlikuje li se danas žena? To bi morala njega. One prije 20 godina, ja znam da ti koristiš i ne, neću baš reći mobitel, to svi koriste, nego i služi se računalom, dakle, da. Jedna prava digitalna žena, za razliku od onih prije možda evo 20 godina koje su bile isključivo vezane samo za svoje selo. Ti si mobilna, putuješ svijetom. Pa vjerojatno da, prije 20 godina nisam se ni ja služila kompjuterom, mada sam bila mala tih godina,
a nisu se vjerojatno ni one. Naravno, kako idemo sve dalje, da moramo se služiti tehnologijom, jer jednostavno, ako hoćemo pisati projekte i pratiti račune, poplatiti, svi moramo biti aktivni na mobitelima. Dobro, znači i dalje ćemo imati ovaj izbor, iako htjela sam reći, ko ti danas peče kolače, pa to nema potrebe, odeš u neki prvi dućan i kupiš. Ali evo, nekako uzorna žena to mora. Kakve se, znaš, kolače napraviti? Što je važno, recimo, za dinjevac? Koja je to domaća hrana koju svaka žena mora znati pripremiti? Inače se uopće ne može zvati da je sa sela. Pa mislim da bi trebala svaka seoska žena prvo i znati kolače speći. Uh-huh. Znači, od same, ja volim štrudle razvolačiti i peći od digani kolača, kiflica, ne znam, od dizanog tijesta jako puno, a naravno i fine kolače. Meni su svi fini kolači koje kupim, ali su mi ipak najbolji domaći kolači. I kako sad tvoje kćeri, rekla si četiri kćeri, jedan sin, kako ona stoji s tim? Ide li to s mame na kćer? Vjerojatno je s tvoje mame išlo na tebe. Pa da, dosta prešla s majke na mene, ali opet kako sam se mlada udala, nije me majka baš uspjela sve naučiti. Ja sam imala jako dobru svekrvu koja je me isto podučavala i uvijek mi je znala reći, tu ti je sve. I ja se maknem. Najbolje budeš napravila kad mene nema u blizini. Jako dobra metoda, moram priznati. Obično su ona onako stoji nad glavom. Ne, pa sad, da. Nikad nije stala iznad glave. Mi uvijek mi je rekla, tu ti je sve i budeš složila najbolje sama. I to je stvari najbolje. Tako da mogu njoj zahvaliti da me ona puno naučila kolača peći. Naravno da ja i svoje cure učim i kuhati i peći, ali ono, današnja mladež, koliko stigne, tu je prvo škola, naravno, prvo treba završiti srednje škole, pa onda društvo i ostale obaveze, ali uvijek, još pomalo, primaju se. A u svakom slučaju, barem su članovi udruge Žena Dinjevac, koja je, evo, stvarno, udruga koja je na široko poznata po svom entuzijazmu, po gostovanjima. Nedostaje li ti to malo sad za vrijeme? Pa, mogu reći da mi nedostaje. Uvijek mi je to biti jedan filter, kako rekao, ispušni ventil. Kad ono ti je svega dosta, kad ti se nakupi od jurnjave, sto na sat oko kuće, svega posla, onda ono, odvojiš neko vrijeme, odeš na susrete folklora ili tak, negdje, malo se zabaviš. Naravno da nam to svima, mislim ne samo meni, mislim da nam to svima fali trenutno u ovoj situaciji u kojoj jesmo. Ja sam sigurna da ti kao predsjednica udruge već sad imaš razrađeni cijeli plan. Korona prestaje, a mi krećemo. Kako će izgledati ta jedna godina kad korona prestane? Kakvi su ti planovi za udrugu? Mislim, imam puno ja planova, ali prvo bi mu pričekali da ova se situacija smiri, jer trenutno ne vidimo baš izlaz da bude brzo se sve smirilo. Ovaj izbor za novu najuzorniju hrvatsku seosku ženu koja nije održan je zapravo bila jedna preskonferencija gdje je, evo, se reklo medijima da izbora neće biti, ti si naslijedila svoju lentu, a znači li to da onda neće biti obaveza koje si imala tijekom 2019. godine, zato što zapravo ne možemo ni održavati? Pa sam izbor ne možemo održati, mada je bilo stvarno sve pripremljeno i moja općina Pitomača na čelu s našim načelnikom stvarno bi bili jedni predivni domaćini. Mene sve je bilo stvarno pripremljeno i očekivali smo jako puno ljudi i da taj izbor bude na jedan visokom nivou održan. Nažalost, sve nas je spriječilo i mislim da je ovak puno bolje. Mada se razmatralo da bi išli nekakvim virtualnim svijetom, ali mislim da bi to bilo totalno glupo za te predivne žene, ne bi imale osjećaj izbora. Zato smo u suradnji, naravno, sa općinom i sa Zagrebačkom županijom, sa gospođom Katicom, donijeli tu jednu tešku odluku da se taj izbor otkaže za na godinu. Naravno, ja dobim još ovu lentu i da na godinu odradimo taj izbor kak treba biti. Dobro, nadamo se onda da će na godinu, nadali smo se da će zatvoreno sve biti 2 tjedna, pa se to pomaklo za 2 mjeseca, pa sad evo, ko zna, sad pričamo već o godinama i ne možemo ništa planirati, to je zapravo dosta teško i nisi jedina koja sjedi ovdje na ovom dvosjedu, pa kaže, ne znam što vam reći za budućnost, ali dobro, hrvatsko selo će opstati, ove sve poslove koje si spomenula da radiš, može se raditi, evo,
odvojeno od drugih ljudi. Trenutno je jesen, što se radi na selu na jesen? Trenutno bere se kukuruza. Znači, poslovi po polju se završavaju, kukuruza je još u tijeku berbe, silosi su puni, silaže, trenutno se i kukuruz melje u silose, u vreće i sprema se za zimu, za hranidbu naše stoke. Zimnica je već u smočnici? Zimnica je, da, od ajvara, pekmeza, džemova, razne vrste turšije, sve već pripremljeno za zimu. I dobro, znači kad živiš na selu, imate svoju stoku, imate svoje povrće, koliko ti zapravo često moraš ići u trgovinu? Sama znaš mjesiti kruh, sama pečeš kolače, zapravo što se tiče tebe, ovi trgovački lanci ne mora niti postojati. Što se tiče povrća, možda ne bi trebali postojati, ali uvijek nam treba jako puno iz trgovine. Od same kozmetike do tjestenine, ne znam, kave, svega treba. Tako da ne bi propali. Trošimo i mi. Da, zapravo trošiti se mora, kako bi to izgledalo da ne trošimo. Da, htjela sam reći, evo, baš to me zanimalo. Evo, nešto poslujemo online, svi nešto naručujemo, šopingiramo to. Neko bi rekao da to žene na selu ne rade, a ti sad demantiraj. Zapravo sasvim jedan običan život, nekako su nas te nove tehnologije povezale s cijelim svijetom. Jesu, povezale su nas i isto mi online naručivamo možda ne hranu, ali odjeću i sve to ide preko online kupovine. Ima li neko ko te fascinira u ovih godinu dana? Evo, ima li možda neka žena? Možda da progovorimo o tvojim prateljama. Koje su to gospođe? Moje dvije prve pratelje su, znači prva pratelja mi je gospođa Snježana Dijanežević iz Velike Gorice, u biti iz mjesta Kurilovac, i gospođa Marijana Podruk iz Šibensko-kninske županije dolazi iz mjesta Skradin kod Šibenika. Mogu reći isto jedno dvije predivne žene. Mislim da sam ostvarila jedna predivna prijateljstva s njima. Mogu reći kao dvije nove sestre da sam dobila. Gospođa Snježana se bavi seoskim turizmom. Evo, ako imate ikad priliku da odete do Velike Gorice, posjetite njezin grunt Dijanežević, jedan predivni grunt koji može ugostiti do 50 uzvanika, ali naravno dok opet ova korona se smiri. Puno svijeća, uzgajaju konje, možete jašiti, znači ono stvarno sve predivno. A moja druga pratilja je gospođa Marijana, bavi se uzgojom masline, znači bave se maslinovim uljem, imaju vrhunsko ulje maslinovo, s tim da je ona i slastičar po zanimanju, peče predivne torte i kolače. Dobro, ja sam bez obzira što si ti rekla da to nije izbor ljepote, zapravo sam ja to naglasila citirajući gospodina Kraljičkovića, ali svakako ste sve prelijepe. I to je, sigurno sam malo presudilo ipak od stručnog žirija, pa ćemo spomenuti malo i ko odlučuje o tome ko će biti uzorna žena. Uvijek, znači na samom izboru je 10 člani žiri. Uh-huh. Znači žiri se sastoji opet koga odredi gospođa Katica i gospodin Kraljičković. Dolaze vam ispred Ministarstva poljoprivrede. Naravno ja bi bila ove godine ili na godinu budem u žiriju. Ide umjesto Katice ide isto jedan predstavnik ispred udruge Uzornih hrvatskih seoskih žena, do pokrovitelja od gradske ljekarni Zagreba do Zagrebačke županije, biti 10 člani žiri koji donosi ocjene, svaku ženu obiđe od njezinog stola do stola, znači pogleda ono što ona nudi sa svojega OPG-a, to probaju. Ocijene, dok ona dolazi na najsvećanijem dio na pozornicu, postavljaju pitanja, pa se tu ocjenjiva i njezin odgovor koliko se snalazi, znači, na toj pozornici. Ja sam imala pitanje onako jednostavno, baš kod gospodina Tušeka, mislim da je on glavni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede, kad me je pitala što bi ja vama pripremila sa svojega OPG-a za doručak da ste vi kod mene. Naravno da bi vam pripremila ono što možete naći kod, na mojem OPG-u, znači domaće suhomesnate proizvode od mojih svinja, znači jaja i ono sve što se može naći na mojem gospodarstvu. I domaći sirova koje s ponosom mogu reći da ih radim. Kako se radi domaći sir?
Pa jednostavno, znači mlijeko prokuhate, kad ono prođe 100 stupnjeva, znači pasterizacije, malo se ohladi, stavi mu se alkoholni ocat, nakon toga mu se stavi sol i razni začin. Pa čini se jednostavno ovako, samo treba znati koliko tih začina, koliko soli i slično, ali dobro, to su ipak neke obiteljske tajne. Da, 2% soli ide. Uhum. Dobro, ima li nekakvog rivalstva među vama? Primijetila sam da ti za svaku kandidatkinu kažeš i bivšu i buduću, sve su nešto prekrasne žene. Ima li ipak možda malo zavisti? Žene su žene, znamo, Bože, na koji način ponekad znamo reagirati. Pa gled, naravno da vijeste za 100 žena da dolazi do zavidnosti svega. Ali sve ono treba što je, ne znam, prihvatiti, izbalansirati. Ja nisam na nikoga zavidna, svaku ženu na jedan način doživiš ju, ako ju možeš podržati i pomoći, naravno da hoću, a ako ona si ne dopušta, naravno da ne. Ove tvoje dvije pratilje i prošlogodišnja pobjednica, zapravo uglavnom idete na ista događanja i zapravo obaveze ste imali puno cijelu ovu godinu uz ovaj 24 sata dan i uz sve ovo što si radila ispred ove udruge Uzorna Hrvatska seoska žena. Koliko ti je to bilo dinamično? Zapravo ti se život dosta promijenio u ovih godinu dana. Pa da, naravno. Ja sam dosta udaljena od samog grada Zagreba, znači kad moraš ići za grad Zagreb ili Karlovac, treba mi sat, pol, dva sata samo da dođem do njih i da se vratim doma. Tako da to ono, stvarno puno odricanja, svoje obitelji ostaviš da bi bil s njima i da bi sudjelovala na tim svim događanjima. Ali ono, opet stekla sam, velim, jedno stvarno predivno prijateljstvo s njima i uvijek se veseliš susretu s njima, da se snađemo, da sjednemo, da, ne znam, predstavimo tu seosku ženu. S tim da nisam rekla, prošle godine smo bili i ponosni, imali smo svoj štand, znači na Velesajmu zagrebačkom, gdje smo na danima isto predstavljale svoje. Ja sam iz gospodarskog lista imala da sam predstavila tu seosku ženu, da sam pekla kolače tamo i ono. Mislim, to je predivno, predivno iskustvo. Dobro, bilo je puno javnih nastupa. Stvarno si se izvježbala u međuvremenu, odlične izjave davala. Što su te najčešće novinari pitali? Uvijek prvo pitate otkud sam, tko sam, šta sam, naravno. I ne znam, uvijek koja je to ponos nositi ovu lentu. Uvijek vem da sam jako sretna i s ponosom nosim da sam, da je baš ja tu lentu najuzornije. Jesi li zapravo očekivala da će to tako izgledati? Evo, kad smo išli na sam izbor? Da. Ne. Ja sam išla najviše na taj izbor kad me prijavila moja kćer i moja obitelj bila uz mene i rekli su, mama, ti to možeš. Naravno, nisam očekivala ovo sve, nisam se pripremala za to. Više sam išla jer volim neka nova iskustva, pa da vidim kako bude to izgledalo. I evo, dobila sam, pomalo sam se naučila. Što ti je bilo najteže nekako cijelu ovu godinu? Evo, vidim da sad nosiš baš onako prave televizijske štikle. Jesi li to tako i prije? Dakle, je li se nešto u tvom imidžu promijenilo? Povremeno sam primijetila da nastupaš u narodnim nošnjama. Da, volim nositi narodne nošnje. Znači, imam narodnu nošnju u kojoj sam se predstavila na samom izboru. To je stara narodna nošnja od moje bake, znači stara preko 100 godina, baršunina, koja se nosila samo za svečane prilike od Božića, Uskrsa i raznih tih svečanosti. No, imam nošnju od udruge koju volim uvijek obući i osjećam se u njoj onak svoja. To je baš naša prava podravska nošnja, plava suknja, bijela bluza, crvena marama, a od mladosti volim nositi štikle. To mi nije problem. Dakle, žene na selu nose štikle. Nosi. Da ne bi bilo zabune, nisam znao. Spomenula si ove nekakve jesenske poslove, branje kukuruza, pa onda se u udruzi Žena Dinjevac organizira lužđana. Što je to? Pa ne, mi ne, nismo organizirali, ne. Nego je udruga... A vi gostujete na nekim drugim, znači, lužđanama. Prošle godine... Jesam dobro ja to rekla? Da, na drugim lužđanama. Prošle godine su udruga
gušćarice iz Grabovnice po prvi puta organizirale Lužanu, gdje smo mi bile jako dragi gosti, kao rekla, ponosni da su nas zvale na prvu njihovu Lužanu. Naravno da bi bilo to i ove godine održano da nije ova situacija koja je. Dobro, dakle, da objasnimo gledateljima što bi to onda bilo Lužana. Lužana. Što ste vi to tamo radili? Znači, tako, opet su se nekad ljudi družili kad su ručno brali kukuruzu, znači potrgali su klipove, onako, kako bi rekla, s onom korom. I na večer su se onda svi skupili i trgali su lužinca dolje da bi klip ostao čisti. A ovo se opet koristilo više, kako bi rekla, za nastir pod krave i tako nešto. U međuvremenu se pjevalo. Da, žene su pripremile hranu koju smo već spomenule i to su bili neki hrana, drugi da. Dani. Da. Danas imamo mehanizaciju koja to nešto obavi umjesto ljudi. Da, nažalost, da. Znači nemamo više dodir sa tim, pogotovo moja djeca nemaju s tim, znači ode kombajn na polje, pobere kukuruz, dopeljate ju zrnu, zmiječate ju dolje, u biti sama prikolica ju kipa, tako da nemamo više dotice s tim, osim ti stari običaje koje naše udruge s ponosom njeguju. Ponosni smo svi na tebe što te imamo opet još godinu dana. Naravno, još ćemo se vidjeti prilikom nekog novog izbora kad ti budeš nositeljica organizacije. A evo, do tada ti želim puno uspjeha u svim tvojim aktivnostima i evo, samo dalje nastavi ovim tempom i na ovaj način na koji si do sad radila. Hvala ti što si bila moja gošća. Hvala vama na pozivu. Usprkos činjenici da se akcija vraćanja ilegalnog oružja provodi već dugi niz godina, ono je u nekim slučajevima još uvijek skriveno unutar mnogih obiteljskih objekata. Zato Virovitičko-podravska policijska uprava cijeli tjedan diljem županije provodi akciju kojom upozorava građane na opasnosti posjedovanja ilegalnog oružja. Povod je bio, dakle, ovaj događaj koji je bio na Markovom trgu, da se malo pojačaju aktivnosti koje se inače, bez obzira, mi ih provodimo kroz naš godišnji rad, takvi se štandovi postavljaju redovito, a međutim, ajde, ovo je bio sada povod da u to uključimo i pripadnike, članove, da kažem, HVIDRA-e, kako sa područja županije, tako i Virovitica i našu lokalnu znači zajednicu, lokalnu upravu. Oružje posjedovati u svojoj kući može značiti samo zlo i tragediju. Stoga i ovim putem pozivam sve hrvatske branitelje i članove obitelji da predaju nelegalno oružje, da se to oružje uništi jer nije mjesto u kući. Jer unatoč odmaku godina nakon Domovinskog rata, oružje je još uvijek sve prisutno kod fizičkih osoba. Ne samo zbog situacije koja se desila na Markovom trgu, nego smo svjedoci i raznih zlouporaba u kućnoj upotrebi. Imamo jako puno branitelja koji su umrli, udovice, djeca su ostali iza njih, vjerojatno ni ne znaju gdje je to oružje sakriveno, pa ovim putem ukoliko članovi obitelji pronađu to oružje, mi garantiramo i anonimnost i da neće biti nikakvih sankcija. Zaista imamo ovih evo, nekoliko dana već koliko akcija traje. Imamo svakodnevno, ljudi nam donose od zaostalih bombi iz Domovinskog rata, automatskog oružja, oružja ručnog rada, eksploziva, razno raznih tipa streljiva, čak, evo, nevjerojatno, čak do topničkog streljiva smo dobili ovih dana. Oružje se tijekom godine, kao i sada, može vratiti pozivom na 192, nakon kojeg policija izlazi na teren i na primjeren način zbrinjava oružje i zapaljive naprave. Jako puno hrvatskih branitelja je sebi kao suvenir ili uspomenu doneslo neko vatreno oružje sa terena, bez obzira da li je to njegovo osobno naoružanje bilo ili se radi o ratnom plijenu, znači zarobljenom oružju iz Domovinskog rata. Zakon nudi mogućnost registracije takvog oružja kao uspomene iz Domovinskog rata, kao suvenira. Imali smo par upita branitelja da li je to primjereno da razoružavamo svoje članove, svoje branitelje, učesnike Domovinskog rata. Ja i dalje tvrdim, ukoliko bude trebalo, branitelji će na vrijeme dobiti oružje. Akciju u kojoj policija dijeli letke i savjetuje, građani podržavaju. Što se mene tiče, to bi, koje svi imaju oružje u kući i takva sredstva, to bi trebala našoj policiji izjaviti i da nema ničega, da nema ono, kak bi znala reći, poteškoća i ozljeda.
Za mene je pohvalna svaka akcija da se oružje koje imamo ima kod kuće, ne, da to vrati, jer to je opasnost i za njih i za neke druge. Jer nikad ne zna kad čovjek može puknuti i to u zlonamjeru upotrebiti. Ne. Akcija Manje oružja, manje tragedija tijekom 13 godina koliko se provodi mijenjala je slogane, pa tako ova današnja nosi naziv Izbaci uljeza, no cilj je uvijek isti, sprječavanje tragedija koje su sve učestalija pojava u našem društvu. Već smo pri samom kraju naše današnje emisije, ali još nije kraj. Još ćemo pogledati jednu rubriku koju, vjerujem, jako volite, jer možete uz nju i zapjevati. To je naša rubrika Zabavno. Kapo kap, da ni nestane.
eto, malo pomalo uz ovaj ugodni razgovor i naše zanimljive rubrike došli smo do kraja još jedne emisije Lokalno. Hvala što ste bili s nama. Želim vam ugodan ostanak i dalje uz program Plave televizije. Doviđenja.